Usamljenim majkama. Ovo jutro je osvanulo sa mnogim majkama, sa cvjetovima i buketima, sa kucanjima na vratima, zagrljajima i uzdasima ushićene majke. Znam da se ta najljepša stvorenja ipak danas osjećaju drugačije, ali taj osjećaj se ne može napisati. Mnogi su napisali nezaboravne izreke o majkama, mnogi ih zapamtili, neki prepisali, prenosili. Ali kako ja, kao i mnogi drugi koji nemaju majku, da u njima kažu svoje osjećaje. U mom srcu ima veliko gnijezdo ljubavi za moju i sve druge majke. Danas sam obletio oko tog gnijezda i ušuškavao ga sa toplinom svoje duše. I tako ovo jutro svanulo je i drugim majkama, a meni srce zaigralo na pomisao usamljene majke, koje su jutros kao sasušene stabljike, možda bar u mislima, osjetili kucanje na vratima, osjetile miris cvijeća u buketu kojeg nema, osjetile šuškanje najlon pergamenta u kojem je uvijen pokoji cvijetak. Čak im se meko razvuko i osmijeh na usnama. Proletjele slike djece tamo negdje daleko, daleko u svijetu. Te majke dugo su stajale, a onda su lagano prišle stolu i nepostojeći buket cvijeća stavile u vaznu, nasule do pola vode, sjele i utonule u misli. Utonule misli i dugo gledajući u vaznu sa zamišljenim cvijetkom, dugo gledale, sve dok ne osjetiše blagi bol u grudima, jer ovog puta nisu bile same u svojim mislima. Jednom su bile u mislima za sebe, a jednom za svoju djecu. I ovog puta usamljene majke razumjele su riječi koje im djeca nisu danas izgovorila. Osjetile su one miris cvijeća kojeg nisu vidjele. I tako lagano su kao stabljika koja se njiše na proljetnom povjetarcu doljuljale do starog kauča, sjele lagano, umotale se ćebadima, kao da su prikrivale i vas, da vas malo ugriju, sada kad ste daleko od njih. Sklopile slabašne ruke, sa kojim vas miluju i pokrivaju svojim molitvama. I eto tako, draga i moje usamljene majke, šaljem vam od srca ovaj raspisani cvijetak kao sjećanje na moju i sve druge majke ovog svijeta.